U organizaciji općine Medulin te mjesnih odbora Medulin 1 i Medulin 2 ove će se subote održati sadržajima bogata treća manifestacija Advent na Medulinskoj placi. Placa će biti zatvorena za promet, pa će posjetitelji moći nesmetano uživati u pripremljenom programu koji započinje u 17 sati, kada će se u 3MC multimedijalnom centru održati promocija slikovnice Čudnovata Istra Nataše Bušić-Krajcar i članova udruge Cerebralne paralize Istarske županije. Za mališane će se od 17 do 18 sati u loži održati igraonica gradnje kockicama Lego, bojaonica, crtaonica Zemlje zabave, a do 18 sati u prostoru 3MC-a najmlađe će posjetitelje zabavljati klaun Marek. U nastavku večeri s početkom u 19 sati u istom će se prostoru održati otvorenje izložbe fotografija polaznika tečaja udruge Format. Paljenjem treće adventske svijeće u 18 sati započinje program Adventa na Medulinskoj placi. Uslijediti će glazbeni nastup članova udruge Sakramenski, Zbora Lanterna te koncert Night Express benda. Članovi medulinskih mjesnih odbora, kao i u prethodne dvije subote, pobrinuti će se za hranu i piće koje će uz donacije nuditi na svojim štandovima. A sredstva prikupljena kroz sve četiri subote Adventa na Medulinskoj placi bit će donirana Dječjem domu Ruža Petrović u Puli. Organizatori pozivaju sve zainteresirane mještane i posjetitelje na zajedničko druženje i uživanje u svim navedenim veselim i svečanim sadržajima kojima je Medulinska placa zaživjela ovoga adventa. Spomenimo i to da će se sutra u multimedijalnom 3MC centru u Medulinu s početkom u 18 sati održati predstava za djecu Božićna priča Teatra Naranče, nakon koje je predviđen dolazak Djeda Mraza.